Priopćenje Samoborske Hrvatske demokratske zajednice govori da je Samobor jedan od rijetkih gradova koji nije iskoristio sredstva osigurana od strane vlade za besplatne učeničke obroke u osnovnim školama. Krivicu bacaju na Petru Škrobot jer se, kažu, nije snašla u pripremi potporne cjeline za provedbu inicijative Pravo svakog djeteta na školski obrok. Za nas se na to osvrnuo i Krešo Beljak. Gradonačelnica je rekla da zna kako, da zna sve, one doktorice znanosti. I vjerujem da je došlo do neke slučajne omaške zbog tog problema. Meni je kao Samoborca, a ne kao političara, žalosti što je Samobor dugi niz godina, desetljeća, pa čak i stoljeća bio vodeći hrvatski grad po svemu, što smo u 12 godina mog mandata, uložili značajna sredstva, primjerice napravili novu kuhinju u osnovnoj školi Janko Mišić, odnosno Samobor, koja sad eto nije u funkciji zbog nečeg propusta. Ne bih se previše osvrtao, ne bih previše kritizirao. Izbori su bili, ljudi su svoje rekli, ali će isto tako izbori i doći i ljudi će biti ti koji će ocjenjivati, a ne ja. Teškoće po pitanju javnog prijevoza na području grada nisu riješene. Mislim da je javni prijevoz na području Samobora dvostruko bolji nego je bio u mom mandatu, a u tome u prilog ide činjenica da je nekad bio potreban jedan pokaz da biste došli do Zagreba, sad trebaju dva. Dakle, po toj nekoj logici, prijevoz je dvostruko bolji. Ured za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta podignuo je optužbu protiv župana Zagrebačke županije Stjepana Kožića. Ako je čovjek kriv, treba kazniti, ali čovjeka koji je toliko dao županiji, bez obzira što se ja osobno s njim nisam slagao puno puta i u ostalom politički smo se razišli, mislim da je od medija koji su to na sva zvona, gledan, može biti prekršaj, neću suditi, ali radi se ipak o minornim stvarima u odnosu na milijarde kuna koji su neki drugi popljačkali. Razvlačiti čovjeka koji je teško bolestan, svi to znaju, mislim da je najdegutantnije što se moglo dogoditi od hrvatskih medija. Krešo Beljak jučer se obratio svojim sugrađanima jer su ga, kaže, zvali zbog teškoća koje su nastupile po pitanju čišćenja snijega. Ponovno je morao naglasiti da on više nije gradonačelnik i da bi bilo bolje da zovu aktualnu gradonačelnicu.